jasno i svježe, kao u dane njihova stvaranja, dolaze nam riječi odabrane s mnogo mudrosti autora iz 18. stoljeća. Fiat lux, neka bude svjetlo. Baš tako zovu se naši glazbenici koji nam iz ljubavi prema Bogu i darovanim darovima predstavljaju skladbu Let the Bright Seraphim. Play.
sjajno, jasno i svečano. Za orguljama Alenko Punović Legetin. Trubljom nas pozdravlja Dario Teskera. Sopranistica je Josipa Lončar. Jednostavno, neka bude svjetlo. Fiat Lux.